Lijep pozdrav! U ovom videu ćemo pokazati kako se koristi program za for petlje. Program je napravljen tako da se na početku programa na zaslonu mikrobita ispiše riječ for, a to će se desiti svaki put kada pritisnemo tipku reset na stražnjoj strani mikrobita. Pritiskom na tipku A ispisat će se niz brojeva od 0 do 3, te će broj 3 ostati prikazan na zaslonu. Istovremenim pritiskom tipke A i B možemo očistiti zaslon. Pritiskom na tipku B prikazat će se niz brojeva od 0 do 9, te će se to ponoviti dva puta. Ovdje je korištena ugnježdjena petlja. Ponovno ćemo istovremenim pritiskom tipke A i B očistiti zaslon. Ako protresemo mikrobit, na zaslonu će se prikazati niz brojeva od 10 do 1 i na kraju će se ispisati riječ bok. Pomoću ovoga programa učenik može vidjeti prednosti korištenja petlji u programiranju, može vidjeti kako se koriste for petlja i ugnježdjena petlja. Također može uzeti gotovi program te unositi određene promjene u programu i na temelju tih promjena vidjeti kako se petlja ponaša. Program se može unaprijediti tako da osim ispisivanja niza brojeva i računa izbroj ili umnožak svih brojeva koji su ispisani na zaslonu mikrobita.